Danas ću vam dati naslove nekih knjiga koje su na mene utjecale, koje su promijenile moj život i općenito ću vam dati neki svoj stav o knjigama, kako ih ja doživljavam i što one meni u životu znače i o autorskim pravima. Kad sam krenula čitati knjige, onda sam često, inače sam zaljubljenik u knjige i jako, jako puno knjiga imam i kad sam selila iz Hrvatske u Njemačku, u stvari mi je najveći problem bio što sa knjigama učiniti jer ih je bilo, ne znam, 2000 naslova i više i nisam mogla sve nositi, to je bilo, jako mi je teško pao oprost od knjiga, mnogo sam ih poklonila, mnogo sam ih ostavila na ulici da se ljudi sami posluže jer nisam mogla na brzinu niti naći ljude koji bi ih uzeli. Uzela sam samo one koje, bez kojih doista nisam nikako mogla otići u novi svijet. Suzila sam broj svoje knjiga na, ne znam, 200-300 naslova. I danas, jučer sam kupila, ne znam, 10 ili 15 knjiga. Opet sam ih počela prikupljati. Neke su za mog supruga, neke su za mene. Neke od njih ću dalje pokloniti, neke ću ostaviti sebi u svojoj biblioteci, a kupujem ih zato što na taj način smatram da podupirem autora u njegovom radu. Dakle, smatram da kada je već netko napisao, izdao knjigu, kad je uložio u to svoje vrijeme, svoju energiju, svoj novac, bilo šta već znanje, da ga, ako želim dalje podupirati njegov rad, da je u stvari vrlo pošteno od mene da ja tu knjigu onda kupim ili da na neki drugi način poduprem tog autora, da li donacijom, da li ne znam, postoji milion drugih načina. Prije sam, imam jako, jako puno naslova u PDF-u koje sam dobila gratis, koje sam skinula ili bilo šta i još uvijek ljudima šaljem kojima to treba određene naslove gratis. Iako se u principu sa tim ne slažem i volim napomenuti ljudima da nešto učine po pitanju da kad će imati novaca, kad ga privuku u svoj život, da onda se oduže na način da ili tu knjigu kupe ili ulože to u neke dobrotvorne svrhe ili već bilo što. Jer sve ono što smo u stvari dobili od nekoga na bilo koji način da on uloži u svoje vrijeme, energiju, znanje u to, mislim da to trebamo se adekvatno, pogotovo ako nam je koristilo, adekvatno na tome zahvaliti na način da onda podupremo ili tog autora ili tu osobu ili već nekog drugog kome je pomoć potrebna u to ime, recimo toga što smo mi to na neki način dobili. Dakle, knjige koje svakako vam preporučam da pročitate, jedna od prvih, tražila sam ih sad, imam ih, bilo mi se jako teško u stvari odlučiti, rekla sam si prvo pet, na kraju se nije to na pet, bit će ih nešto više, mi je bilo teško samo pet odvojiti, ali evo prva, Bolest kao put, evo. Od srca preporučam. To je knjiga koja govori o bolestima, ali u stvari o tome kako su nam bolesti put do zdravlja i govore o tome što prethodi bolestima, na koji način nastaju, kojim obrascima ih u svoj život privlačimo i kako ih u stvari možemo izliječiti. Knjigu su napisala dva liječnika, jedan liječnik i jedan psiholog i doista je od srca preporučam. Mislim da bi to trebala biti knjiga koja u svačijoj kućnoj literaturi. Dalje, evo, netko ko želi raditi na sebi sam, vođeni proces prisutnosti Michaela Browna, također knjiga koju bi svatko trebao imati ko želi raditi na sebi u svojoj biblioteci. On nas kroz svoju knjigu vodi kroz jedan proces susreta samih sa sobom. Zaista je to moćno. Proces se sastoji od 10 tjedana i svašta čovjek prođe sam sa sobom u tih 10 tjedana. Preporučam, ako ste spremni, da zaista pročitate knjigu i upustite se u proces prisutnosti. Dalje, netko ko još želi raditi na sebi, sam, dobro će mu pomoći knjiga Sedona metoda. Imate o toj metodi i na internetu, tako da se možete već malo i tu informirati. Knjiga vam doista govori o tome kako proći kroz svoje emocije, kako rješavati sami svoje emotivne probleme, svoje zdravstvene, fizičke probleme, različite vrste problema. Kroz jednostavna 4 koraka, ali vam to i objašnjava i na praktičnim primjerima i kroz i tako da dublje spoznate sebe. Zaista to lijepo, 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 lijepo čovjek objašnjava.
Dalje, Neil Donald Walsh, razgovori sa Bogom, evo ovdje imam prvi dio, imam ih sve. Meni je osobno prva nekako najmoćnija, najjača knjiga koju svakako treba pročitati. Dalje, šta ću vam sad, aha, Srce duše, Gary Zukav, super knjiga, inače volim sve njegove knjige, jako lijepo piše o emocijama. Svakako pročitajte. Ono što nemam sada ovdje, imam u PDF-u, imam knjigu, posudila sam, ne znam kome sam je dala, nije mi je vratio. Eckhart Tolle, Moć sadašnjeg trenutka, inače njegove druge knjige, ali Moć sadašnjeg trenutka mi je nekako najmoćnija. Knjiga koju isto tako nemam istiskanu, koja ide besplatno i koju je autor napisao da bude besplatna knjiga, Otla princip, to vam, tko god želi, mogu vam poslati mailom. Zaista knjiga koju vrijedi pročitati i koja u svakom slučaju nadahnjuje. To je meni bio prvi korak sa duhovnošću i sa time i sa zakonom privlačenja u neku ruku. Kad smo već kod zakona privlačenja, Esther Hicks ima puno knjiga, evo ovo je jedna koju vrijedi pročitati, to je Zapanjujuća moć emocija. Puno ćete saznati o njoj. Knjiga koja je mene potaknula na put zdravlja je bila knjiga Brandon Bates, Putovanje. Ja sada imam i tu, ali isto sam je nekom posudila, nije mi vratio, ali imam recimo, evo, Sloboda jest, to je njezina druga knjiga, vrijedi ju pročitati, puno ćete saznati o sebi. Brandon Bates inače radi seminare i radionice po čitavom svijetu i njezina metoda journey, putovanje, ima fizički, emotivni, svakakav journey, ali fizički recimo nam pomaže odblokiravati blokade unutar našeg fizičkog tijela. Dakle, različite bolesti. Ja sam tako, kad sam imala karcinom, po toj metodi sam radila, čistila svoj karcinom, a postoji emotivni journey gdje čistimo svoje emocije. Eto, to je ona i opisala u knjizi Putovanje. Ja sam i završila sve njezine seminare. Zaista, zaista moćan, moćan autor. Dalje, za partnerske odnose, ako imate problema u odnosima, u braku, kako dobiti ljubav koju želite, Herwell Hendricks. To je inače terapija, u stvari imago terapija, koja je vrlo, vrlo, vrlo dobra za partnere. Jako puno naučite o sebi i definitivno poboljšate svoj partnerski odnos. Naravno, ako partneri žele raditi po toj terapiji. Autor kojeg obožavam, kojeg bih možda stavila na prvo mjesto, Osho, kojeg imam, što god se može od njega nabaviti, ja imam, ovo je Biti u ljubavi, ali nema veze, svaka njegova knjiga je ono znano za sebe. Osha preporučam zaista od srca. Evo da vidite da ja imam, i puno imam ovakvih puno isprintanih fascikla, ovo je Bogat otac, siromašan, Bogat otac, siromašan otac. Za one koji žele malo više se sa materijom pozabaviti, shvatiti u stvari zakon privlačenja na jednoj drugoj razini i biti uspješni u svom poslu, ali i sami, jer da biste bili uspješni u poslu, morate biti uspješni i sami sa sobom. I autorica Vesna Krmpotić, imam sve tomove njezinih knjiga vezano uz vrlina, ovo je recimo Vrlina ljubavi, ovako su otprilike debele knjige. Sad samo da vam pokažem, evo tu. Ne, vidi se, pardon, krivo sam, ovako. Tu su njezini tomovi knjiga, da, evo da tu vidite i malo moje biblioteke, dio još u blagovoni, ima toga svuda. Vesna Krmpotić u svojim knjigama o vrlinama ima predivnih priča iz čitavog svijeta, to su priče za djecu, za tinejdžere i za nas odrasle, koje u stvari, po tim knjigama postoji jedna metoda odgoja djece gdje se počelo se prvo u Engleskoj sa time, sa zaista problematičnom djecom koja su se kroz takav pristup radar, to je u principu i za odgojitelje i za roditelje i za sve koji rade sa djecom, kroz taj pristup priča, jer u knjizi su dane i priče i igre i pitanja za razmišljanje i svašta nešto. Kroz taj pristup odgoja i takav način odgajanja i školstva su se u stvari djeca jako izmijenila i čitava naselja koji su bili maltene ono slemovi su se profilirala u super naselja. Od te djece koje su bile uključene u taj eksperiment su nastali uglavnom uspješni ljudi. Ne samo uspješni glede posla, nego općenito zdravi emotivno i psihički unutar sebe, a bili su zaista sa teškim pričama.
To su priče koje vrijedi pročitati, vrijedi sam za sebe, a pogotovo sa djecom. Ja kad sam radila sa djecom, onda sam radila po tim knjigama. Ima Vrlina ljubavi, Vrlina istine, Vrlina, ne znam, nemam pojma sad, ne mogu se na pamet sjetiti, ali uglavnom Vesna Krmpotić i njezine knjige vezane uz odgoj svakako preporučam. Eto, to je nešto što kad bi ja trebala ići napustiti otok, voljela bi ove knjige nositi sa sobom. Bilo bi super kad bi ih još mogla sažeti, pa se samo za neke od njih odlučiti, jer nije se dobro uz ništa vezati, pa niti uz knjige. Ali eto, sada kad sam već krenula snimati ove video, onda sam se odlučila za ove, malo je prošireni izbor. U svakom slučaju vam preporučam da nešto od toga pročitate, jer će vam sve te knjige u stvari govore o istom, o tome da budemo dobri sami sa sobom, o tome kako daju nam nekakve ključeve kako do toga doći, svaka na svoj način, i svaka će nekome dodirnuti srce onako kako je njemu potrebno. Eto, nadam se da sam vam pomogla. Uživajte u čitanju, sada je vrijeme ljeta, imamo malo više vremena, pa možda bolje nego da, ne znam, pročitate neki ljubavni roman, da se bavite malo sa sobom i sa duhovnošću. Pozdrav, bok!